Kutija Ljubuškog. Izradili Simona Baršić, Gabriela Novak, Maja Vukojević iz gimnazije Ljubuški. Dragi čitatelju, kad budeš otvarao ovu kutiju, proćeš kroz sve male djelice Ljubuškog, ali ući u jednu veliku avanturu. Vidiš, ova kutija je skoro poput Pandorine kutije. Dobroga skoro više i nema. Ali na dnu kutije ostaje nada. Ta nada smo upravo mi, nove generacije. Na nama je da sve ljepote i vrednote Ljubuškoga u našem svijetu pokažemo i ostalome svijetu. Znači, cijela kutija je podijeljena u tri dijela. Imamo prvi dio, to je... A dio. Ovo je pa da. I tu je, znači, sve ovo je zviđaču. Ponos naša ukaza. Izviđača. RK Izviđač je Bosansko-Hercegovački rukometni klub iz Ljubuškoga. Osnovan je 1956. godine, klub je 12 puta osvajao prvenstvo Herceg Bosne, a 10 puta kup. Trostruki je prvak BiH, te četverostruki pobjednik kupa BiH. Ovdje vidimo radnike kako rade u polju smilja, a ovdje vidimo jedan vinograd. I ovdje smo napisali Bože čuvaj radni narod svoj. I ovdje imamo, možemo vidjeti jedno pismanci, ono kad se otvori, piše, imamo poruku jednu našeg naroda, ora je tla bora. To je jednostavno jedan poznati slogan koji se koristi u Ljubuškom. Moto Ljubuškoga. Moto Ljubuškoga. To je bio distrikt. Što znači moli i radi. Znači, to je bio distrikt B. Sada prelazimo na distrikt C. Ovdje imamo naše Dream Team Babe i naše Gangaše Dede. Dream Team Babe su kulturno-umjetničko društvo na našim prostorima. One su čuvarice tradicijske glazbe. I ovdje u distriktu D imamo jedan mali traktor. On se naravno pomoću njegovog mehanizma može pokretiti. Brr, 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 brr. I sada prelazimo na drugi dio, to je bio zeleni dio. Ovdje možemo vidjeti posebni mehanizam i jednu sliku. Kad se rastvori vidimo ja volim Ljubuški. Znači, u ovom dijelu se nalaze slike Bajera i slika kravice iz 1987. godine. Sada ćemo nešto reći o Bajeru. Bajer je nasip na rijeci Trebižat koji služi za rekreaciju, vožnju sa biciklom i opuštanje. To je mjesto gdje se nebo čini bliže zemlji, gdje ne trebaš sanjati jer već si u snu. Znači, to je bilo nešto o Bajeru. Sada u drugom dijelu možemo vidjeti znači kao slab slika kravice. I tu možemo nešto vidjeti o kravici. Znači, slapov kravice na rijeci Trbižac su srce naše Hercegovine. Slapovi su visoki, otprilike 25 metara, a radijus kupališta ispod slapova je 120 metara. Kravice su poznato kupalište i odmaralište posjetiteljima iz cijeloga svijeta. Ovdje možemo vidjeti kao mali dio, on se odveziva mašnicom. Ovdje vidimo zalazak sunca u klobuku i kada se otvori, ovdje imamo bigeste i tu nešto piše o bigesteu i ovdje vidimo stari rimski put kako je izgledao u to vrijeme. Ja ću sad pročitati ovo. Na puncu u blizini Franjevačkog samostana Na Humcu u blizini Franjevačkog samostana otkopani su ostaci rimskog vojnog kompleksa, koji se obično naziva bigeste. U jednom je dijelu objekta nalazilo se kupalište sa saunom, koje se zagrijavalo podzemnim sustavom za grijanje. U objektu su pronađeni brojni ostaci keramike, vrčeva, svjetiljka, vaza, novčića, nakita, prstenja, stakla, alata i oružja. Znači, to bi nešto bilo našem gesteu i kada se s druge strane otvori, ovdje imamo još jednu slikicu, to je također zalazak sunca u klobuku.
I ovdje piše... Kad sam tužna, vidim samo svoje suze. Ne vidim sreću, ne vidim trenutke. Ova slika me podsjeća da svaki dan kada spustim glavu, propustim nešto. Tada propustim život. A zašto? Ne znam. Baje značite. I ovdje kada se otvori imamo malo kao srce u kojoj se nalazi BiH. I ovdje imamo dio Hercegovine. Dio teksta da. S pjesme. Ovo su fluorescentne zvijezde, da ponavljamo. One su... Sada ovdje u drugom distriktu D imamo također slapove slika, ali od kočuše. I kada se one otvore, ovdje piše također nešto i o njima. Znači, slap kočuša se nalazi na rijeci Mlade, koja niže slapa mijenja ime u Trebižac. Visina slapa je 5 metara, dužina 50 metara. U blizini slapa nalaze se mlinovi i stupe, od kojih neki čak i danas rade. Sada otvaramo naš ljubčasti dio. Znači, ovdje počinjemo sa oltarom crkve Svetog Ante, to je stare crkve. I za slike možemo pročitati nešto o oltaru. Znači, oltar je barokni koji se crkvi nalazi vjerovatno 1900. godine, a djelo je majstora Klaudija Kauca iz 1725. godine. Oltar je oko 1961. godine premazan uljanim bojama. Restaurirali su ga Branko Pavaca i Josip Delać iz Splita 2010. godine. Oltar, okej, oltar. Sada ovdje možemo okrenuti na jedan dio koji tu napiše našim poznatim stežcima. Znači, je na kropoli na Bijači, neposredno uz cestu Ljubuškog, vid pored Bijače, nalazi se lokalitet nagrobnih spomenika, nazvanih Dilić, koji su datirani iz 14. i 15. stoljeća. Spomenici se pripisuju obitelji knezova Rupčić. Najčešći su motivi za povijesne lozice s trolistovima. Zatim križevi i štitovi s mačevima. Ona je jedna od 7 lokaliteta na području Ljubuškoga koji broji 214 stećaka. Ovdje na dijelu B možemo vidjeti dio koji je povezan sa dijelom D. Znači, ova humačka ploča, ona vodi jedan mali čovječuljak, on ima svoj jedan poteljak. I on svojim puteljkom prolazi i dolazi do jednog ksića i na njemu se nalazi jedno pismanci na kojem piše otvori da saznaš više. I tu možemo više saznati o humačkoj ploči. Znači, humačka ploča spada među najstarije spomenike pismenosti u BiH. Bila je uzidana u počelje samostana na Humcu u Ljubuškom u Hercegovini. Natpis je nejasan, a na današnjem jeziku glasi u ime Oca i Sina Duha Svetoga. Ovo je crkva Arkanđela Mihovila, a zidao je Krešimir i njegova žena Pavica. A sljedeći dio bi, znači, bio... Moga. Znači, u... Nastav. U srednjem vijeku iznad Ljubuškoga podignuta je tvrđava koja se obično pripisuje Herceg Stjepanu, premda je starija od njega. U upisanim izvorima se Ljubuški prvi put spominje 21.2. 1444. godine pod nazivom Ljubuša. I ovdje iza imamo priču o legendu o Ljubuši. Znači, bilo je proljeće i Herceg Stjepan se odlučio odmoriti u prekrasnom srcu Hercegovine. Tamo je ugledao Ljubušu i to je bila ljubav na prvi pogled. Stjepan joj je govorio: Ljubuša, gore na vrhu onog brda, sagradit ću grad i nazvat ću ga tvojim imenom. Moja ljubav prema tebi bit će vječna, kao i naš grad. On je održao obećanje i sagradio grad na vrhu brda Buterovi. I ovdje imamo sliku kule. Snimala kako se... ti je i sada srednji dio je u Ljubušku. znači, Ljubuški je grad i općina u BiH. Pa di ona misli to? Ljubuški je grad i općina. Ljubuški je grad i općina u BiH. Ljubuški je... Ne mogu. Ljubuški je grad i općina u BiH. Grad je smješten u s lijeve strane obale Trebižeta.